Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Jedno od najčudnijih kršćanskih uvjerenja je uvjerenje da je Bog sin postao čovjekom i da je ubijen. On je vječni, sveti i slavni gospodar svemira, koji je uvijek postajao i nikada neće prestati postojati, ali je ubijen na križu poput zločinca. Postavlja se pitanje, tko bi ikada učinio tako nešto? Tko je ubio Isusa i zašto? Razmotrimo neke odgovore. Zašto je rimski službenik Poncije Pilat ubio Isusa? Pravni nalog za razapinjanje Isusa dao je Poncije Pilat. Bio je rimski namjesnik pokrajine Judeje, teritorija Židova. Većinu vremena boravio je u Cezariji. Ali tijekom židovske svetkovine Pesaha bio je u Jeruzalemu, vjerovatno jer je okupljanje tolikog broja Židova tijekom blagdana donijelo visok rizik od političkih nemira. Kada je Isus predan Pilatu, on je brzo otkrio da je čovjek nevin. Pilat je to potvrdio više puta. Ipak, predao je Isusa da bude razapet. Zašto? Zato što je želio zadovoljiti gomilu i bojao se da će pokrenuti pobunu ili uništiti Pilatov politički ugled, ako ne udovolji njihovom zahtjevu. Pilat je cijenio vlastitu dobrobit više od pravde, bio je kukavica. Međutim, Isus mu je rekao, ne bi imao nikakvu vlast nadamnom da ti nije dana od ozgor. Stoga, onaj koji me predao vama ima veći grijeh. Poncije Pilat predao je Isusa da bude razapet, ali je to učinio pod pritiskom židovske gomile. Ovi su ljudi preuzeli punu odgovornost za Isusovu smrt. Sav narod odgovori, krv njegovu na nas i na našu djecu. Tragično, ova ideja da su Židovi ubili Isusa Krista poticala je antisemitizam tijekom stoljeća. To je apsolutno pogrešno. U isto vrijeme, vrlo je tužno vidjeti da su mu ljudi koje je htio spasiti okrenuli leđa. U Mateju, Isus žali, o Jeruzalome, Jeruzaleme, grad koji ubijaš proroke i kamenuješ one koji su u njega poslani. Koliko puta bih skupio vašu djecu kao što kokoš skuplja svoje leglo pod svoje krila, a vi niste htjeli. Stjepan, budući da je i sam Židov, nije se ustezao svojim riječima, svojim slušateljima rekao, vi, ljudi ukočenih vratova, neobrezanih srca i ušiju, uvijek se opirete Duhu Svetom, kao što su učinili vaši očevi, činite i vi, kojeg od proroka vaši oci nisu progonili. I pobili su one koji su unaprijed navijestili dolazak pravednika, koga ste sada izdali i ubili. Tijekom svoje zemaljske službe, Isus se neprestano sukobljavao sa establishmentom židovskih vjerskih vođa. Iznova i iznova pokušavali su ga uplesti u njegove riječi, osporavali su njegov autoritet i sugerirali da ga opsjeda knez demona. Pokušali su sve da zaustave Isusovu popularnost, budući da je osporio njihov vlastiti položaj i autoritet. Čak su se složili da će svatko ko prizna Isusa da je Mesija biti izbačen iz sinagoge, što je u osnovi značilo biti isključen iz vjerske zajednice, koja je također imala važnu ulogu u društvu. Kad su starješine, pismoznanci i veliki svećenici vidjeli da se njihov trud ne isplati i da je ogromno mnoštvo krenulo za Isusom, zajedno su skovali zavjeru kako bi Isusa kriomice uhitili i ubili. Tražili su lažno svjedočanstvo protiv njega, uzbrkali mnoštvo i tako izvršili pritisak na Poncija Pilata da Isusa razapne. Dakle da, ovi vjerski vođe bili su odgovorni za Isusovu smrt, ali ovo ipak nije konačan odgovor. Kad je Isus započeo svoju javnu službu, Satana ga je pokušao navesti na grijeh. Da je Isus popustio, više ne bi plaćao za grijeh čovječanstva, budući da je sam sagriješio. Ali Isus je odolio iskušenju, objavio je rat Satani. Kad je Isus propovijedao i liječio, mnogi opsjednuti demoni došli su k njemu i verbalno ga napali. Ali Isus je rekao demonima da izađu iz tih ljudi i oni su ga morali poslušati. Isus je bio jači od Sotoninih slugu.
U konačnom pokušaju da napadne Isusa, Sotona je ušao u Judu zvanog Iškarotski, koji je bio u broju od 12 učenika. Otišao je i savjetovao se sa glavarima svećeničkim i službenicima kako bi Isusa mogli izdati. U Ivanu Isus kaže nešto slično nekim Židovima. Vi tražite da me ubijete, čovjeka koji vam je rekao istinu koju sam čuo od Boga. Vi ste od svoga oca đavla i vaša je volja ispunjavati očeve želje. On je od početka bio ubojica i ne stoji u istinu, jer istine u njemu nema. Dakle, iza svih ovih ljudskih agnata stoji duhovni utjecaj Sotone. On je Isusov najveći neprijatelj i činilo se da je konačno uspio kada je Isus umro na križu. Ali moramo još malo dublje zaroniti. Isusova smrt nije bila slučajna. To nije bila nepredviđena slučajnost. To nije bio Sotonin trijumf. Isusova smrt bila je neophodna za iskupljenje ljudskog grijeha. Bio je proboden zbog naših prijestupa. Bio je slomljen zbog našeg bezakonja. Dakle, iako još nisam bio ni rođen kada je Isus bio razapet, prije otprilike 2000 godina, ja sam odgovoran za njegovu smrt. Ova užasna istina lijepo je izražena u staroj pjesmi Jakoba Revijusa. Ta pjesma bit će prihvaćena u prvi komentar na video. Ali postoji jedan posljednji sloj ovoga pitanja. Jer Isus nije bio prisiljen umrijeti umjesto čovječanstva. Mogao je zauvijek zadržati svoj slavni položaj s desne strane Boga Oca. Nije morao postati čovjek, patiti i umrijeti. Ali on je to htio. On je to učinio iz svoje beskrajne ljubavi, kao što piše apostol Ivan. Po tome poznajemo ljubav, da je dao svoj život za nas. To je konačni odgovor na pitanje tko je ubio Isusa. Nitko nije. Dobrovoljno je dao svoj život i odlučio poslušati očevu volju. To postaje jasno u Isusovim posljednjim riječima prije nego što je umro. Tada Isus, povikavši sve glasa, reče: Oče, u tvoje ruke predajem duh svoj. I rekavši to, izdahnuo je. Završimo ovaj video citatom samog Isusa. Zato me Otac ljubi, jer ja polažem svoj život da ga opet uzmem. Nitko mi to ne uzima, ali ja to sam polažem. Imam vlast položiti je, imam vlast opet uzeti. Hvala ti, Gospodine Isuse, za tvoju beskrajnu ljubav prema nama griješnicima. Umro si za nas i umirući umjesto nas, dao si nam život vječni. Tebi neka je slava, veličanstvo i vlast, prije svih vremena, sada i zauvijek.